Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Draga djeco, poštovani roditelji, uvaženi gosti i drage koleginice, čast mi je pozdraviti vas danas. Danas 20. maja se obilježava Svjetski dan cvijeća, a mi danas sa našim najvećim cvijećem, našom i vašom djecom, slavimo dan cvijeća. Vaspitači zajedno sa djecom pokazat će svoju kreativnost, pokazat će svoju originalnost i inovaciju rada. Slika vaspitača sa djecom bit će nesvakidašnja, drugačija i kao takva, nadamo se, ostavit će poseban utisak na sve nas. Pozivam direktoricu javne predškolske ustanove Dušo Vasitić, gospođu Ivi Četković da nas pozdravi. Povodom 66 godina postojanja i rada javna predškolska ustanova Dušo Vasitić. Javna predškolska ustanova Dušo Vasitić, čast mi je da mogu pozdraviti vašu dragu djecu. Dragi gosti, predsjednik općine gospodina Aleksandra Đurića, predsjednika skupštine gospodina Džemala Đurića, predsjednika DPS-a, Azimujevića, direktora i kolege predškolske ustanove Miša Stijović iz Prijepolja, direktore javnih ustanova, članova upravnog odbora, porodicu Vasetić, penzionere, roditelje, predstavnike sestava i roditelja i kolektiv. Poštovani gosti, učesnici ove svečanosti, javna predškolska ustanova Dušo Vasitić iz Bijelom Polju danas završava 66 godina. Tokom ovog perioda vrtić se razvijao, povećavajući broj vaspitnih jedinica kojima je ostvarivao svoju delikatnu vaspitno obrazovnu ulogu. Najveći procvat razvoja predškolskog u Bijelom Polju je ostvaren izgradnjom najvećeg vrtića u Crnoj Gori 26.9.2013. godine u ulici Boja Ljevnjaka, tog svemirskog broda, kako ga nazvaše kolege iz Beograda. Zatim izgradnjom drugog vrtića na temeljima stana, lokalna zajednica je 100% podrobila stana djelatnosti. I to rad sa djetom, rad sa porodicom, organizovanje i rukovođenje, medicinske odnose, izrada godišnjih planova i programa. Javna predškolska ustanova Dušo Vasitić svoju funkciju obavlja danas 4 gradska vrtića i 8 položenih vaspitnih grupa pri osnovnim školama, tako da je upisano 9.8. djece ove godine, a od toga u cjelodnevnom boravku 707 djece, u poludnevnom 201 djece, raspoređeni u 62 vaspitne grupe. Od kojih je 48 vaspitača, 20 medicinskih sestara. Želim da nam da se cjelokupni vaspitno obrazovni rad u vrtiću obavlja uz punu saradnju sa Ministarstvom prosvjete, lokalnom samoupravom i roditeljima djece. Tu aktivnost redovno prate sredstva medija, na čemu smo i zahvalni. Ovom prilikom želim da zahvalim sponzorima, prijateljima vrtića koji su nam pomogli da današnji dan primjereno i svečano proslavimo. Današnjim programom imat ćete priliku da upoznate dio rada sa djecom, a moji vrijedni gospodari, stručnim saradnicima i ostalom radnom osobu zahvaljujem se na odgovorno posvećenom radu u vrtiću za kojim se ponosim. Našoj dragoj djeci želim veliko jedinstvo i sreću budućnost. Predškolcima želim srećan polazak u školu, a prvo druga će na gradskom trgu ispred spomenika igrom i plesom.
dobiti zaslužene diplome. Kampanja Svi u vrtiću, koju je pokrenulo Ministarstvo prosvete Crne Gore i UNICEF Crne Gore, istaknut je značaj predškolskog obrazovanja za celokupni razvoj jezika. Naša lokalna samouprava, na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Đurićem, se prva pridružila kampanji. Izgradnja novih vrtića obuhvaćeno je samo 60% djece koja su konkurisala za upis u vrtić, a na nivou opštine je 35%. Djeca su nestrpljiva, program može da počne. Hvala vam.